Primorac i Pošk odigrali su večeras, ako ništa drugo, jako zanimljivu utakmicu. Primorac je bolje prošao. Da li smatrate da vaša ekipa i dalje ima šanse da dokopa prvog mjesta i kako ste vi vidjeli večeras utakmicu? Dobro, ja mislim da je Primorac večeras zasluženo pobjedio. Mi nismo odigrali utakmicu onako kako smo se dogovorili. Međutim, mislim da su i suci dosta oštetili ovaj meč i uživanje gledaoca, jer ove izbačaje koje sam vidio, mislim, izgledalo je kada se igrači tuču u vodi, ne znam šta rade, a od toga ništa niko nije vidio. Samo oni znaju zbog čega su ova četiri isključenja s pravom zamjene bila. Da li vjerujete da je takvo suđenje uticalo na konačni rezultat? Ne, nije utjecalo, ali stvori određenu nervozu u momčadi. Mislim da je Primorac zasluženo, baš zasluženo pobjedio. Nema tu ni trunke, nečega šta nije baš tako kako je. A kako vidite rasplet do kraja? Ma, rasplet je, mi još uvijek ima Primorac, mislim da je sada siguran prvi. Jer on i ako izgubi od Crvene zvijezde, on je siguran prvi. Ako izgubi od Crvene zvijezde, onda ćemo se naći sva četiri kluba sa minus 9 bodova. S tim da Primorac ima najbolju gol razliku. Iza njih smo mi, ovisi o tome koliko će on izgubiti od te Crvene zvijezde, hoćemo mi imati zadnju utakmicu, šansu sa Šapcom kod kuće da ostvarimo tu određenu razliku koja će nam treba za drugo mjesto. I onda normalno, onda igramo dalje sa, mislim, Vojvodinom kvalifikacije. Hvala na razgovoru i mnogo uspjeha u narednom periodu. Hvala.